za rata diljem Hrvatske posijano je više od milijun mina. Te s pravom mnogi govore kako je Republika Hrvatska još uvijek okupirana. Okupirana minama od kojih i danas stradava naše civilno stanovništvo. Znate li da se u 12 od 21 hrvatske županije i početkom 2007. godine nalaze minska polja? Znate li da u Hrvatskoj još nije razminirano 240 tisuća mina? Znate li da su minski sumnjive površine u Republici Hrvatskoj na 1044 četvornih kilometara, što znači približno 3 površine otoka Krka? Znate li da su od 1998. do veljače 2007. godine od mina stradale 273 osobe, a 101 je poginula? Znate li da se Republika Hrvatska s obzirom na mine ubraja među najzagađenije države na svijetu? U prosincu 1997. godine Republika Hrvatska je potpisala konvenciju o zabrani uporabe, proizvodnje, uvoza, izvoza i skladištenja pješačkih mina, koju je potvrdio i Hrvatski sabor 24. travnja 1998. godine. Republika Hrvatska 2002. godine ispunila je svoju obavezu uništenja uskladištenih zaliha protupješačkih mina, zabranila proizvodnju kao i prodaju i korištenje istih, te politički zagovara neuporabu protupješačkih mina na međunarodnome planu. Potpisavši Otavsku konvenciju, Hrvatska se obavezala da će do 2009. godine ukloniti minsku opasnost. No, zasigurno nećemo uspjeti u tome ako se svi ne angažiramo, sada i odmah. Primjerice, kadrovi koje gledate snimljeni su u jednoj od minama najzagađenijih hrvatskih županija, Sisačko-moslovačkoj. A snimljeni su u selima Mađari i Komarevo na cesti između Siska i Petrinje. Znakovito je da je upravo u Sisačko-moslovačkoj županiji utvrđena najveća količina kuća i okućnica u minski sumnjivom prostoru. Dragi građani Republike Hrvatske, priključite se SPES-u, Centru za poduke i prevodilaštvo iz Zagreba u akciji razminiranja Hrvatske. Uplatite sredstva na žiro račun ove akcije ili nazovite na donatorski broj telefona 060-616121. Pomozite da našu domovinu što prije očistimo od mina. Cijena poziva po minuti iznosi 5,59 kuna plus PDV. Ako se nećemo sami uključiti aktivnije u razminiranje Republike Hrvatske, neće nam ni strane države beskreno davati financijsku pomoć za razminiranje naše domovine. Znate li da su privatne hrvatske tvrtke i obrti u 2006. godini od ukupno 260 milijuna kuna, koliko je uplaćeno za razminiranje, u tome iznosu sudjelovale samo sa 3 milijuna kuna, a strani donatori sa više od 55 milijuna kuna. Iz državnog proračuna Republike Hrvatske osigurano je 60% od spomenutih 260 milijuna kuna za razminiranje. Upitajte se koliko današnja Hrvatska ima uspješnih tvrtka i obrtnika, financijski vrlo moćnih. Kad bi primjerice iz svake privatne tvrtke i obrta izdvojili po 1000 kuna za razminiranje Lijepe naše, a one najbogatije po 10.000 kuna, razminirali bismo našu domovinu i prije nego što možemo zamisliti. Zar nije sramota da nam stranci razminiraju našu domovinu? Mm.
odlučili smo se pokrenuti jednu humanitarnu akciju da se što više naše zemlje razminira. U tu svrhu željeli smo dakle dati najprije sami primjer kako bi uopće mogli nekoga motivirati. Odlučili smo 2% od ukupnih prihoda koje ćemo ostvariti u 2007. godini direktno uplatiti u akciju za razminiranje Hrvatske. A predmijevamo da nema ni jednog čovjeka koji ne bi htio Hrvatsku bez mina, onda moramo svaki pojedinačno i svi zajedno dati odgovarajući doprinos da u najkraćem mogućem vremenu dođe do ovakove realizacije. Mi koji živimo u Zagrebu nemamo svijest problema koji se nalazi u našoj domovini. Ako vam kažem da još uvijek u našoj Hrvatskoj opasnost od mina je prostor od 3 koncentrirana otoka, što je naš najveći otok Krk. To je uistinu jedna ogromna površina i krajnje je vrijeme da se svi angažiramo kako bi našu domovinu oslobodili, upravo tako oslobodili od ovog zla. Ja ovdje moram reći da u prethodnim godinama ili do sada, po našoj ocjeni, domaći donatorski potencijal nije korišten u onoj mjeri koja je po našoj prosudbi on može biti i ja sam siguran da ćemo evo i ovom akcijom, pa i svim akcijama koje se u Republici Hrvatskoj u smislu ubrzanja rješavanja minskog problema provode, da ćemo u narednom periodu, pa očekujemo već i ove 2007. godine, u značajnijoj mjeri aktivirati domaći donatorski potencijal na razminiranju i time, kao što smo u ratnom periodu, cijela država je bila solidarna u otklanjanju agresije i pobjeđivanju neprijatelja. Siguran sam da ćemo i u rješavanju posljedice koje je ta agresija učinila Republici Hrvatskoj u narednim godinama u većoj mjeri nego do sada se solidarizirati i zajednički krenuti u rješavanje ovog krupnog problema. Pa sad možemo lijepo hodati, kud god hoćemo. Ali mine. Nema više mine. A ovdje? O lijepa, o draga, o slatka slobodo. Dar u kome sva blaga višnji nam Bog je do. Uzroče istini od naše sve slave. Ure su jedini od ove Dubrave. Sva srebra, sva zlata, svi ljudski životi ne mogu biti plata tvoj čistoj ljepoti.